Trgovački centar Porta Nova svakodnevno mami brojne posjetitelje mnoštvom renomiranih brendova koji se mogu pronaći u trgovinama, ali i zabavnim sadržajima. Svatko od posjetitelja ima svoj razlog zašto im se Porta Nova toliko sviđa. Odlično, super je. Napokon nešto i u Osijeku tako, da ne moramo u Zagreb ili u Split. Osobito, pa sve trgovine, mogućnost šetnje, pogotovo sa djetetom u zimskim danima će biti odlično. Ove zime nismo imali gdje s njime. Atmosfera, prostora više ima, nema neka fobija. Mislim da je ovako super. Odlično. Što vam se osobito sviđa? Pa sve, pomalo. Već poslovično i ovoga vikenda u trgovačkom centru Porta Nova bilo je živo i živahno. Nedjelja kao obiteljski dan donijela nam je i novinu u zabavnoj ponudi Porta Nove, obiteljsku olimpijadu. Porta Novini olimpijci tako su se natjecali u skakanju u vrećama, puhanju i bušenju balona, nošenju jajeta na žlici, povlačenju užeta, hodanju u parovima, gađanjem loptom u kanticu i skakanjem s balonom među koljenima. Pobjednici u pojedinim kategorijama osvajali su i nagrade sponzora zakupaca Porta Nove. Simpatično je bilo. Uhvatili su mi na prepad. Mislite li sudjelovati još disciplina danas? Dosta. Nećemo biti pohlepni. Iako discipline nisu prave olimpijske, geslo ipak ostaje primjenjivo i ovdje je važno sudjelovati i zabaviti se. Što je cilj ovog zbivanja? Kao što prvo možete vidjeti iz priloženog zabava. Znači, dolazak obitelji ovdje, prvenstveno obitelji i svi koji su željni zabave, šopinga i dobre zabave, što je najbitnije od svega, je Porta Nova. To je iz priloženog, kao što možete i vidjeti. Što se sve zbivalo danas ovdje tijekom dana? Što se zbivalo? Imamo još uvijek i traje još uvijek igre koje su Porta Nova pripremila znači, za današnji dan. Obiteljsko druženje, znači tema je obiteljsko druženje. Jako puno nagrada, jako dobre zabave i prije svega znači ovo će se ponavljati sve do kraja godine. Znači imamo jako puno programa koji će biti ovdje, bit će tu i, a ne smijem to ovdje, nek to ostane tajna, može. Dođite u Porta Novu pa ćete onda saznati šta treba još. Dakle, čuli ste, još puno iznenađenja krije se u Porta Novi, jer shopping nije samo kupovina, već i zabava, a za cjelokupni dojam Porta Nova je ipak pravo mjesto. Uostalom, čeka nas dugo, toplo ljeto, kada će nam Porta Nova biti dobrodošlo osvježenje. Vidimo se u Porta Novi.